Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Kao što i sami znate, još jedan utorak znači još jedan pravi smjer. Evo što smo za vas pripremili. Udruga slijepih Koprivničko-križevačke županije obilježila 70 godina postojanja. U Varaždinu obilježen Svjetski dan borbe protiv dječje paralize. U društvu Naša djeca Varaždin službeno otvorena Snu zelen soba. Već 70 godina u Koprivnici djeluje Udruga slijepih Koprivničko-križevačke županije. Kroz svoj rad udruga kontinuirano provodi brojne projekte, te je jedna od prvih udruga slijepih u Republici Hrvatskoj koja je počela s pružanjem usluge videće pratnje za svoje članove i to odmah na početku 2014. godine. O udruzi, projektima i aktivnostima razgovarali smo s predsjednikom iste, Marijom Šutalom. Gospodine Mario, evo za početak ću vas onda priupitati kako je nastala zapravo udruga slijepih Koprivničko-križevačke županije. Eto, krasan jedan jubilej, 70 godina ste nedavno obilježili. Tako je. Dakle, udruga slijepih Koprivničko-križevačke županije osnovana je 1954. godine. Dakle, nakon Drugog svjetskog rata populacija slijepih, odnosno osoba s oštećenjem vida u Hrvatskoj se morala i odlučila organizirati i sve je krenulo 1946. kad je u Zagrebu osnovan današnji Hrvatski savez slijepih, a onda su se kroz godine osnivale podružnice diljem Hrvatske, pa je tako 1954. godine osnovana i podružnica u Koprivnici. Uhum. U tih 70 godina puno je članova zapravo prošlo kroz vašu udrugu. Koliko ih trenutno brojite? Trenutno naša udruga broji oko 190 članova. Ova 70. godišnjica koju smo dakle spomenuli, velika je brojka, možemo to tako reći. Mene zanima na koji način ste ju obilježili. Pa da, 70 godina kontinuiranog rada je velika brojka. Sve ove godine se radilo intenzivno. Naravno da smo kroz godine rasli, jer uvijek radili u skladu s mogućnostima i u skladu sa aktualnim zakonskim okvirom. A ovu godinu, cijelu ovu godinu smo nekako odlučili, sve naše aktivnosti kroz godinu smo nekako odlučili uklopiti u tu našu veliku obljetnicu, tako da je nekakav vrhunac obilježavanja je mjesec listopad, kad inače obilježavamo Međunarodni dan Bijelog štapa. Tako da smo, evo, ja bih rekao, započeli već u srpnju kad smo obilježili 10 godina kontinuiranog rada našega čitateljskog kluba na koji smo jako ponosni. Dakle, to je prvi čitateljski klub slijepih i jedini koji kontinuirano djeluje u Republici Hrvatskoj. A obilježavanje se nastavilo u listopadu kad smo najprije obilježili sam Međunarodni dan Bijelog štapa s našim članovima u Đurđevcu, a onda u petak 18. smo u Domu mladih u Koprivnici imali našu centralnu manifestaciju obilježavanje 70 godina rada, gdje smo imali i okupili naše članove i odazvali su nam se i prijatelji iz okolnih županija, iz naših udruga, sve naše koprivničke udruge osoba s invaliditetom s kojima jako dobro surađujemo, ali i uvaženi naši gosti, predstavnici gradova i predstavnici županije i Hrvatskog saveza slijepih. I tom prilikom smo uz pripremljeni kulturni program i obraćanje gostiju i na neki način zahvalili svima kroz dodjelu diploma i priznanja za dosadašnju suradnju, ali na neki način ih i potaknuli da i u budućnosti nastavimo. Apsolutno. Međutim, evo, spomenuli ste, dakle, obilježavanje 70. godišnjice udruge počelo je već tamo na proljeće, međutim, vi kontinuirano cijele godine i ne samo ove godine, nego kroz svih 70 godina zapravo pružate svojim korisnicima mnoge aktivnosti, puno se radi. Tako je, puno se radi. Ako smijem samo dodati, i to bi mi bilo jako važno spomenuti, da smo u sklopu obilježavanja 70 godina, evo, u 25. u petak, otvorili i izložbu slijepog kipara iz Rijeke Emila Mandarića u našem gradu i na to smo jako ponosni, a isto tako smo pokrenuli i
natječaj za kratku priču Pogled govori u nedogled, gdje evo, pokušavamo motivirati sve ljude, sve koji su zainteresirani, da evo do 15. siječnja 25. godine se uključe. Na našim web stranicama mogu pronaći sve informacije o tom natječaju i vjerujem da ideja je da svi oni koji žele napisati kratku priču da uzmu neki događaj i da ga probaju opisati slijepoj osobi. Mm-hmm. I vjerujem da će se dosta ljudi odazvati i da će i to biti jako uspješno. Uspješno, slažem se, sigurno će biti. Ali evo, ovo je, kao što sam rekla, samo mali dio toga što udruga zapravo nudi svojim članovima. Eto, povezujete zapravo sve, ne radi se nikakva razlika. Pa da, znači, osnovni naš cilj je biti tu za sve naše članove, odnosno pomoći im u ostvarivanju njihovih prava, ali još više ih potaknuti da ostvare svoje mogućnosti. I sve projekte i programe koje provodimo s ciljem da jačamo naše ljude kad je riječ o psihosocijalnom strani, odnosno da ih što više integriramo u zajednicu, a sve s ciljem da budu samostalni, da budu mobilni, da jednostavno im život bude ispunjeni i da neki način onda smo svi sretni i zadovoljni kad vidimo da naši ljudi rastu i napreduju iz dana u dan. E sad je tu ona druga strana priče. Koliko zapravo je društvo osjetljivo, odnosno senzibilno i koliko prihvaća osobe koje, dakle, ne vide u svakodnevnom životu? Pa mislim da se u tom, u posljednje vrijeme i posljednjih godina vidi veliki, veliki napredak. Ali ja bih rekao da je prvo na nama velika odgovornost. Da se mi pokrenemo i da se mi nametnemo društvu, a onda će i društvo reagirati. To su i moja osobna i naša iskustva u udruzi. Zadnjih godina se dosta mijenja i zakonski okvir. Dakle, evo, od ove godine uspješno primjenjujemo Zakon o osobnoj asistenciji. On je nama zanimljiv jako zbog pružanja socijalne usluge osobnog asistenta videćeg pratitelja. I mi sad imamo 5 zaposlenih videćih pratnji i preko 50 naših članova kontinuirano koristi tu socijalnu uslugu. Isto tako Zakon o inkluzivnom dodatku, Zakon o povlasticama u prometu. Dakle, zakonski okvir se mijenja na bolje, ali na nama je da smo aktivni i da te mogućnosti i koristimo redovito. Ja ću onda pitati, eto, spomenuli ste, dakle, zakonski okvir. Ipak jedno je slovo na papiru, drugo je kada se to u praksu prenese. Jeste li zapravo zadovoljni? Je li to što zakon nudi, osim, eto, asistenata koje ste spomenuli, zapravo primjenjivo u praksi? Pa mi za sad moramo raditi na način, na mogući način, dakle na onaj na koji nam je zakonodavac zadao okvir, ali u praksi primjećujemo određene probleme i trudimo se ukazati u prvom redu ljudima u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji, socijalne politike s kojima surađujemo. Na te probleme vjerujem da će se s vremenom otkloniti te poteškoće. U prvom redu tu mislim na cijenu sata rada videćeg pratitelja, jer mislimo da je ona nerealno niska i da nam jako otežava rad. Ali nadam se da će se u bliskoj budućnosti stvari promijeniti na bolje. Što je sa arhitekturom, odnosno sa preprekama na koje se, dakle, ne ovim administrativnim, već realnim s kojima se susrećete u okolišu u kojem živite? Da, tu je, ja bih rekao da je to stanje šaroliko. Sve što se radi i rekonstruira po nekakvim kriterijima i zakonskim rješenjima koje vrijede danas je prilagođeno, ali nažalost ima i puno toga od prije i što nije prilagođeno i mi naprosto moramo živjeti i funkcionirati u stanju kako je. Sigurno tu ima puno prostora za napredak, ali ako mi radimo na sebi, ako smo mi mobilni i ako radimo s ljudima oko nas, odnosno ljudi će nas uvijek prihvatiti i naći ćemo način da prevladamo i te arhitektonske poteškoće kojih ima. Jasno. Onda ću vas eto za kraj razgovora priupitati. Nekako mi se čini da običan, prosječan građanin puno može naučiti od vas, ali isto tako i vi možete naučiti od drugih. Nekako je bitna ta sinergija. Što je to, što i kako građani mogu pomoći i vama?
Pa građani nam pomažu, ja bih rekao, samo je važno da ljudi imaju dobru volju i da ljudi verbalno komuniciraju s nama. Dakle, mi imamo, između svih projekata i programa koje provodimo, mi imamo jedan projekt koji već godinama provodimo, zove se Gledajte kroz naše naočale, i educiramo djecu od vrtića, osnovnih, srednjih škola pa do Sveučilišta Sjever, i uvijek kroz te edukacije pokušavamo reći da su stvari vrlo jednostavne, samo moramo komunicirati, a u našem slučaju moramo verbalno komunicirati i svaka situacija će se onda i uspješno riješiti na opće zadovoljstvo. Ja ću se sada vratiti zapravo na kraju razgovora, vratit ću se na njegov početak, na ovih 70 godina. Dakle, rekli smo kako ste ih obilježili, međutim, mene zanima što je sljedeće u planu, odnosno koje su vam aktivnosti i projekti koje namjeravate provoditi dalje? Pa, apsolutno, prvi i primarni cilj je nastavak provedbe naše socijalne usluge Vidjeće pratnje i otklanjanje ovih nedostataka koje smo primijetili u praksi, jer je dosta teško će nam biti dugoročno financijski pozitivno poslovati pod ovim uvjetima. A moramo voditi o tome računa, jer apsolutno ne smijemo sebi dozvoliti neke financijske dubioze, jer naprosto nećemo ih moći poslije ispraviti. Dakle, to nam je primarni cilj, i primarni cilj je poticati naše članove još više da se uključe u sve naše aktivnosti, jer to je smisao svake aktivnosti, nije aktivnost sama po sebi, nego je smisao da ljudi kroz to rastu, napreduju, da se jačaju i da u stvari život svakog našeg člana bude što sadržajniji i što kvalitetniji. Gospodine Šutalo, ponovno hvala na razgovoru. Hvala vam. Četvrtog listopada obilježava se Svjetski dan borbe protiv dječje paralize. U Varaždinu je ovaj dan obilježen projiciranjem loga globalne akcije End Polio Now na pročelje Županijske palače. 24. listopada obilježava se Svjetski dan borbe protiv dječje paralize, a tim povodom Rotary klubovi diljem svijeta provode javne akcije s ciljem promocije borbe protiv ove bolesti. U javnu se akciju uključuje Varaždinski Rotary klub, koji je logo globalne akcije End Polio Now projicirao na pročelje Županijske palače u Varaždinu. Rotary International je još prije 40 godina pokrenuo globalnu akciju iskorjenjivanja dječje paralize. Dječja paraliza je bila zarazna virusna bolest koja je bila ogromni problem. Naime, dnevno je više od 1000 djece oboljevalo od poliomijelitisa. Danas smo postigli jedan fantastičan uspjeh, jer je 99% bolesti iskorjenjeno. Dakle, Eritrejanci vele, ovak smo blizu. Međutim, bolest mora biti potpuno iskorijenjena da bi sva djeca svijeta bila sigurna od te opake bolesti. Zato je pokrenut taj veliki globalni projekt End Polio Now, u kojem je do sada Rotary uložio preko 2,5 milijarde dolara. Iako jedna bočica cjepiva nije skupa, visoki su troškovi logistike i dopremanja cjepiva u pojedine zemlje. Ostale su nam još samo dvije polio endemične zemlje, to su Pakistan i Afganistan, i jako je teško dopremiti cjepivo i organizirati cijepljenja, recimo u nekim zabačenim krajevima u planinskom dijelu Afganistana, tamo da su troškovi ogromni, a jedino rješenje je upravo to da volonteri Svjetske zdravstvene organizacije i Rotary Internationala doslovce idu od kuće do kuće i cijepe djecu. Dakle, uspjeh je grandiozan. Mi smo se primakli praktički cilju, iskorjenjivanju dječje paralize. Bolest se ponovno pojavila u Gazi, pa je početkom rujna Svjetska zdravstvena organizacija već započela kampanju cijepljenja. Logo akcije, osim u Varaždinu, projicirani na poznatim svjetskim građevinama. Rotary klubovi u svijetu imaju različite modele kojim promoviraju nastojanje Rotarija da se iskorjenjuju
ukorijeni bolest. Jedna od njih je da se ovaj naš logotip End Polio Now projecira na važne zgrade u gradovima u kojima djeluju rotori klubovi, pa je tako između ostalog recimo bilo i na London Bridge, Tower Bridge, na operi u Sidneju, na piramidi u Gizi. Mi smo ovo ranijih godina projecirali na pročelju Starog grada, na pročelju palače Erdedi, na našem vodotornju, evo danas projeciramo na zgradi županijske palače. Dakle, to je akcija koja će ovaj tjedan završiti. Između ostalog i rotarijanci daju dobrotvorne priloge, dakle vlastiti novac za kampanju borbe protiv dječje paralize. Nakon ove akcije članovi Rotary kluba Varaždin donirat će Varaždinskoj općoj bolnici klima uređaje, a zatim slijede tradicionalne akcije. Naš tradicionalni rotarijanski lov, akciju oko Božića, u veljači tradicionalno imamo Rotary bal za Valentinovo i na svim tim akcijama mi prikupljamo sredstva za nagradu za izvrsnost kojima nagrađujemo najbolje đake, učenike i studente u Varaždinskoj županiji. Trenutno u Rotary klubu Varaždin djeluje 21 aktivan član. Treba istaknuti da u Varaždinu djeluju još dva Rotary kluba, to je Varaždin 1181 i Varaždin Jug. Da u Varaždinu djeluje i takozvani naš podmladak, to je Rotaract klub, i djeluje u Varaždinskoj gimnaziji Interact klub. Ovih dana bi trebalo biti osnovan i Interact klub u prvoj privatnoj gimnaziji u Varaždinu, tako da možemo biti zadovoljni. Rotari na svjetskoj razini broji oko 1,4 milijuna ljudi na gotovo svim kontinentima i demokratskim državama svijeta. A u osnovnoj školi Kneginec Gornji održano je središnje obilježavanje povodom projekta Varaždinske županije u kojem su postavljena spomen obilježja za bivše učenike osnovnih škola s područja županije koji su kao branitelji poginuli ili nestali u Domovinskom ratu. U znak zahvalnosti i trajnog sjećanja u 30 matičnih osnovnih škola i jednoj područnoj školi kojima je osnivač Varaždinska županija, postavljena su spomen obilježja za 104 poginula i nestala hrvatska branitelja bivših učenika škola. Središnje obilježavanje održano je u osnovnoj školi Kneginec Gornji u kojoj je nakon prigodne svečanosti u školskoj knjižnici otkriveno spomen obilježje za 7 poginulih i nestalih hrvatskih branitelja učenika te škole. Povodom dana Varaždinske županije na inicijativu pročelnika Uđeka u suradnji sa braniteljskim udrugama, naši županijski centri izvrsnosti iz likovne kulture, hrvatskog jezika i nacionalne povijesti su pripremili jedan projekt odavanja počasti poginulim braniteljima, onima koji su pohađali ove škole, onima koji su sjedili u ovim klupama, a sve kako bi današnji učenici, oni koji danas polaze te škole, lakše učili o modernoj hrvatskoj povijesti, kako bi lakše učili o Domovinskom ratu, što je on predstavljao i što znači. Upravo zbog žrtve hrvatskih branitelja, 7 polaznika osnovne škole Kneginec koji su poginuli tijekom Domovinskog rata, od čega se još jedan vodi nestalim, mi danas možemo baštiniti slobodu, demokraciju i graditi bolju i napredniju Republiku Hrvatsku. Surađivao sam svakodnevno sa njihovim roditeljima, neki su bili i moji suborci, pošto sam i sam bio aktivan u tim danima rata, Varaždinskim danima rata. Izuzetna velim čast i ponos me ispunjava ovog trenutka da se možemo sjetiti njih 7 naših učenika koji će od sad u ovoj knjižnici njihova imena ostati zapisani od sad pa do vječnosti. S područja Gornjeg Kneginca bilo je 44 dragovoljaca koji su također imali ulogu i naše skladište je oružje ovdje u Banjšćini. I danas je dan da se prisjećamo ovih ljudi i da prenosimo na ove mlađe generacije da današnja djeca znaju na čemu počiva temelj današnje države Hrvatske. Projekt je podržalo i Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih.
Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih ne samo da podržava ovaj projekt, nego će u budućem periodu itekako raditi na promicanju vrijednosti o Domovinskom ratu. I ono što je vrlo bitno za reći, ne samo vezano uz ovaj centar izvrsnosti koji djeluje u Varaždinskoj županiji, znači vezano uz nacionalnu povijest, nego će zajedno u suradnji sa svim osnivačima, prije svega mislim centrima izvrsnosti koji djeluju i na prostoru u drugim županijama, također poticati da se otvaraju centri, ali ono što je vrlo bitno, ne samo da se kroz redovnu nastavu promiče istina o vrijednosti i prije svega, kao što smo ovdje danas imali priliku vidjeti, istinu prije svega o žrtvama koje su stradanja sa ovog područja, ali prije svega istinu o stradanju svih onih koji su proživjeli u Domovinskom ratu. Obilježavanju su prisustvovali članovi obitelji poginulih i nestalih branitelja. Vrlo je emotivan dan za mene i mog brata. Nažalost, moj otac je jedan od sedmero koji je poginuo. Nažalost, još uvijek se vodi kao nestali branitelj 1991. Nažalost, još uvijek ne znamo njegovu sudbinu. Jako je emotivno, međutim, kao što je danas spomenuto, ovaj obilježje u principu nije za našu obitelj, nego je to za našu djecu, odnosno djeca koja će nastaviti i školovati se u ovoj školi i koja će, vjerujem, nastaviti širiti istinu o Domovinskom ratu i biti dobri ljudi i pošteni na ponos svima nama, našoj Hrvatskoj, i vjerujem da će tako biti. Svečanost je bila i prigoda da voditelj Centra izvrsnosti za nacionalnu povijest Nikola Snuljski okupljene upozna sa zbivanjima ranih 90-ih u Hrvatskoj, a doprinos svečanosti dali su i učenici osnovne škole Knegine Zgornje. U društvu Naša djeca Varaždin službeno je otvorena Snu zelen soba, višeosjetilno okruženje koje dokazano pomaže smanjiti nemir i napetost kod djece i mladih. Ova zanimljiva soba pomaže u rehabilitaciji kod djece s invaliditetom, ali i kod djece koja imaju problema s mentalnim zdravljem. Snu zelen soba je više osjetilno okruženje koje dokazano pomaže smanjiti nemir i napetost, a ujedno stimulira reakcije svih 7 osjetilnih sustava. Jedna takva soba otvorena je u društvu Naša djeca Varaždin i namijenjena je prvenstveno djeci. 2025. to je iduće godine, grad Varaždin slavi 20 godina od kad je dobil počasnu titulu Grad Varaždin prijatelj djece. S obzirom na tu činjenicu, i naš grad je dobil priliku da nekog od svojih stručnjaka dodatno educira za probleme, odnosno za terapiju igrom, za djecu koja imaju ponašajne poteškoće, emocionalne poteškoće. I sretna okolnost je bila da sam upravo ja bil ta osoba koja je odabrana da krene na tu edukaciju. Grad Varaždin je široko grudno prihvatio ideju da nam opremi kabinet za terapiju igrom. 2 godine rada s djecom u terapiji igrom je u stvari dovelo do spoznaje da djeca, kad se nešto s njima napravi, nekakva poboljšanja se dogode, u stvari ta djeca se vraćaju u nepromijenjenu životnu okolinu. Da bi to na neki način ublažili, ideja jednog malog uskog kruga ljudi u društvu Naše djece je bila da imamo jednu slobodnu prostoriju koja je bila neiskorištena, ajmo ju opremiti u stvari kao nekakvu senzornu sobu. Istražujući problematiku samo senzorne sobe, bili smo svjesni da bi trebalo se educirati i za senzornog terapeuta. S obzirom da nemamo vremena, a da treba djeci pomoć, mi smo se odlučili za jednu od varijanti senzornih soba, a to je u stvari soba koja pruža više osjetilno okruženje, a to je takozvana snu zelen soba, ili Nizozemci kažu snu zelen soba, u kojoj djeca mogu se umiriti, mogu naći malo svog mira, ali mogu se i aktivirati ako trebaju. Snu zelen soba je takvo okruženje koje kod njih u stvari pobuđuje sva njihova osjetila. Od onih klasičnih dodira, različitih taktilnih, senzomotornih, pa sve do, ne znam, mirisnih, okusnih, sve to bi se moglo gore u stvari isprobati i raditi. Evo, godinu dana je trajala fundraising kampanja. Kolegica Ana, tajnica društva Naša djeca, ja sam se educirali za fundraising. Pokrenuli smo kampanju, skupili kroz kampanju jedan dio novaca prijavljujući se na različite projekte, i eto, nekakvih 9 do 10 tisuća eura smo skupili i opremili našu snu zelen sobu.
Opremanje snu zelen sobe koštalo je oko 12.000 eura, a grad Varaždin kao grad prijatelj djece projekt je svesrdno pomogao. To je bio jedan nastavak onog projekta, kako je već spomenuto, terapija igrom, koja je prije nekakvih 2 godine krenula u društvu Naša djeca, i ovo je bilo nekakav logičan nastavak koji su, znači, djelatnici društva Naša djeca zajedno sa vanjskim suradnicima, jer tu je trebalo puno raditi na nekakvim još drugim kompetencijama, osmislili, koje je grad Varaždin naravno podržao, jer kao što je bilo rečeno, ne radi se samo o djeci s poteškoćama, radi se doslovce i o djeci u susretanju sa svakodnevnim izazovima. Kao što sam rekao, i mi odrasli se svaki dan susrećemo s razno raznim izazovima i vjerojatno bi trebali imati neko mjesto gdje bi se mogli na neki način opustiti, složiti i krenuti iz početka. Tako da je to prvenstveno namijenjeno našim najmlađim sugrađanima, bez obzira imali oni poteškoće ili ne, jer to je nešto što oni svakako zaslužuju. Snu zelen soba opremljena je na način da djeci pruži mjesto gdje se mogu odmaknuti od svakodnevnih stresora i u potpunosti se kroz igru opustiti. Didaktika koja se nalazi gore u prostoru od nekakvih 15-17 kvadrata, didaktika je u stvari bila stručno birana uz konzultacije sa tvrtkom Ida Didakta, koja je oprema takve snu zelen sobe u Hrvatskoj. Ona nudi poticaje za vizualnu percepciju, za slušnu percepciju, znači u stvari za sva osjetila kod djece. Znači didaktika je isključivo namijenjena za dobni uzrast negdje do tinejdžerstva, nije toliko izdržljiva da bi sad odrasli mogli baš na tome biti. Kad bi odrasli koristili, onda bi morali drugačije gabarite te didaktike uzimati, jer suzelen soba može biti čak i za one umirovljenike, za ljude koji su dementni, Alzheimerovu bolest. No velim, ova didaktika je primjerena isključivo djeci. Vidjet ćete gore, to su različiti stupovi sa vodom, sa svjetlom, svjetlosne tuševi, ima gore puno ultra ljubičastih didaktike, znači gdje djeca mogu ispitivati različite funkcije svjetlosti, zvukove različite, od žubora vode do ne znam svega, ima projektora za svemirska prostranstva, za morske dubine, svašta nešto, infinity tuneli su tamo, evo. Dakle, u snu zelenoj sobi onda može biti samo jedno dijete, može i biti više. Mi ćemo se truditi da broj djece bude što manji. Idealno bi bilo u stvari da bude njih 2-3, čisto da se stekne i socijalizacijski moment. No, neki put je dobro da je dijete samo, tako da stvarno ovisi sve od slučaja do slučaja. Ako je uredni, normalni razvoj kod djeteta, onda može biti više djece, onda se tu mogu i prijateljstva javljati i sve ostalo. Dok recimo kod djece koji imaju nekakve poteškoće, možda treba i umirati situaciju, pa je dobro da je samo dijete. Ja sam Sven Kralj, imam 7 godina. Ja sam Jelena Buljan, imam 10 godina. Ja sam Tena Kralj, imam 10 godina. E, mene sad zanima što se vama u ovoj sobi najviše sviđa? Pa najvjerojatnije ovaj tuš, jer izgleda nekako realno, opet nerealno, i ovi tu po zidu kao balončići. Tebi, što se tebi najviše sviđa? Isto tuš, ove tamo loptice, onda ovi fora jastučići i to. A mene zanima, kak se Sven ti osjećaš kad uđeš u ovu sobu, jer ti se spava, jel imaš više energije? Više energije. Što bi sad ti tu najviše volio raditi? Tuširati se doma, tušu. To ti je najzanimljivije? Da. A kakvi su ovi zvukovi? Opuštajući, neki su vodeni i... Jel bi mogla zaspati uz te zvukove? Da. Jel bi voljeli dolaziti često u ovu sobu, malo se opuštati? Pa bi, jer je jako smirujuće i opustilo bi me. Da, bi, zato što nekako asocira me na djecu i opuštajuće je i... kao probleme rješava i stresove. A Sven, jesi ti pod stresom? Ja nisam pod stresom. Ali ti je u sobi lijepo? Da.
Sven, Mija i Tena zdrava su djeca kojima terapija nije potrebna, ali Snuzelen soba dojmila ih se toliko da su se u nju poželjeli vratiti. Ova zanimljiva soba može pomoći i kod djece koja se u današnje vrijeme sve više susreću s problemima mentalnog zdravlja. Sve više i više odrasli primjećuju da djeca i mladi imaju problemi s mentalnim zdravljem. Međutim, iz moje prakse vam moram reći da puno te djece u stvari nema neke velike probleme. Samo smo mi danas puno više informirani i mislimo da sve više znamo i sve više u stvari brinemo o tome. Najčešće problemi leže u srži, a to je u obitelji, u obiteljskim odnosima, u roditeljima koji žureći se u ovakvom tempu života kakav imamo, jureći za vremenom, za novcem, za egzistencijom, u stvari nemaju nekad puti dovoljno vremena za svoju djecu. Iz tog razloga upravo ovakve institucije kao što je Društvo naša djeca i ovakve prilike terapije igrom, snu, zelen soba i svi ostali mogući oblici mogu poslužiti da bar na neki način ublaže taj dio koji njima nedostaje iz obiteljskog okruženja. Svi zainteresirani i više informacija o snu zelen sobi mogu pronaći na službenim stranicama i društvenim mrežama Društva naša djeca Varaždin. Došli smo do kraja današnje emisije. Ako neki od priloga želite pogledati ponovno, svakako nas zapratite na Facebook stranici i YouTube kanalu VTV televizije. Gledamo se ponovno za tjedan dana, a do tad srdačan vam pozdrav!